Dame i gospodo, uputila sam kaznenu prijavu glavnoj državnoj odvjetnici Hrvoj Šipek protiv vlasnika tvrtke Drava International Zvonimira Bedeja, državnog tajnika u Ministarstvu gospodarstva Mile Horvata, glavnog državnog inspektora Andrije Mikulića i ravnatelja civilne zaštite Damira Truta. Požar u Osijeku pokazuje u kojem u dramatičnom trenutku se Hrvatska trenutačno nalazi. Dakle, požar koji se danima ne može ugasiti, 2 dana intenzivni požar te skoro 5 dana tinjajući požar, i to požar u kojemu gori plastika. Mediji, ali i vladajući i oporbeni političari tretiraju kao sporedni incident. Plastika koja gori enormno šteti kakvoći zraka. Goruća plastika uzrokuje različite bolesti onima koji udišu štetne čestice, počevši od plućnih bolesti do uzrokovanja karcinoma. U svakoj uređenoj državi ovakav požar bi bio razlogom za opću mobilizaciju cijele javnosti. Ispitivale bi se sve pojedinosti koje su dovele do ove ekološke i zdravstvene katastrofe. A što se događa u Hrvatskoj? Ništa. DORH danima ništa ne čini i dopušta krivcima za ovaj požar da utječu na svjedoke i uništavaju dokaze. Nema nikakve dvojbe da požar u Osijeku nikad ne bi bio ovakvih razmjera, dakle, gorio je gotovo 7 dana, od čega 2 dana intenzivno, čime je ugrozio zdravlje na stotine tisuće Slavonaca, da su Ministarstvo gospodarstva, Državni inspektorat i Inspekcija zaštite od požara radili svoj posao. Ono na što stalno upozoravam kod slučaja požara u Osijeku se, nažalost, u potpunosti potvrdilo. Blokada rada državnih institucija, čiji je motiv osobno bogaćenje, to jest korupcija, počinje uzimati danak koji nas ugrožava, ne samo u egzistencijalnom materijalnom smislu, već ugrožava i živote ljudi. Izjava predsjednika vlade Plenkovića u svezi požara u Osijeku doista je šokantna. Za njega je požar u Osijeku običan incident. Sjetit ćete se kako je Plenković u roku od 2 sata bio na licu mjesta željezničke nesreće kod Novske. Razlog njegove žurne reakcije je bio njegov partner Vujnovac, kojega je tim dolaskom na mjesto nesreće zaštitio od eventualnog kaznenog progona. U slučaju požara u Osijeku, koji ugrožava zdravlje stotina tisuća ljudi, Plenković se, i to usputno, oglasio nakon 6 dana, sramotno ga proglašavajući nebitnim incidentom. Plenkoviću je bezvezan i nebitan požar koji je rezultat rada njegove vlade i njegovih dubioznih podupiratelja, kao što su Andrija Mikulić i Mile Horvat, zvani Topđija. Koliko ljudi će oboljeti od karcinoma ili drugih štetnih bolesti jer su udisali štetni zrak sa gorjele plastike, to Plenkovića ne zanima. Upravo je odnos Plenkovića prema požaru u Osijeku i željezničkoj nesreći kod Novske simboličan dokaz na koji način djeluje Plenković, ali i ključni politički akteri u Hrvatskoj, i vladajući i oporbeni. Kako je moguće da nitko osim mene i OIP-a nije reagirao na ovu katastrofu u Osijeku? Vladajuće strukture jesu uzročnici ove katastrofe, ali zašto šuti oporba? Požar ovakvih razmjera i ugroza opće sigurnosti i zdravlja stanovništva obvezuje sve aktere na političkoj sceni da dignu svoj glas i traže utvrđivanje odgovornosti za ovu katastrofu. Plenković je svojom reakcijom na požar u Osijeku i nesreću kod Novske definitivno dokazao da on nije premijer hrvatskih građana, već obični izvršitelj korumpiranih moćnika. Plenković je demonstrirao ono što svi razumni ljudi u Hrvatskoj znaju. A to je da je za Plenkovića i cijelu tu strukturu, počevši od Jandrokovića, Šeksa pa do Milanovića, interes naroda ne postoji. Za njih postoji interes moćnika koji su ih instalirali i s kojima Hrvatsku drže u mraku korupcije i nereda. Jer Plenković je u izjavi u kojoj je govorio o požaru u Osijeku izjavio i da ne postoji afera HEP Plin. Za Plenkovića je krađa hrvatskih poreznih sredstava od strane odabrane elite dopuštena. Njega ne zanima kako žive hrvatski građani, koji osnovne potrepštine moraju plaćati više nego građani u Njemačkoj, kojima je standard višestruko veći. Plenkoviću je jedino bitno da DORH ne radi po zakonu kako bi on ostao na slobodi. Plenković ne smjenjuje šefa HEP-a Franu Barbarića, jer mu Barbarić prijeti da će prokazati Plenkovićevu upletenost u korupciju. Znači, Hrvatska ima ucijenjenog premijera. Hrvatska, nažalost, ima i oporbu koja se, što iz nesposobnosti, a što zbog ucjenjivosti, ne usudi suprotstaviti strukturama koje su odgovorne za požar u Osijeku.
Znači, oporba se boji moćnika koji razaraju Hrvatsku. Doista, požar u Osijeku razotkrio je svu tragičnost današnje političke strukture u Hrvatskoj. Imamo izjavu državnog tajnika u Ministarstvu gospodarstva, Mile Horvata, koji je uhvaćen na djelu da ima tajne i vjerojatno koruptne kontakte s vlasnikom Drava International, BDO-om. Horvatova izjava jest doista uvreda inteligencije svih hrvatskih građana. Naime, Horvat, koji se susreo s BDO-om dok je požar bio na vrhuncu, a Horvat je upravo bio nadležan da kontrolira BDO-a da se takvi požari ne mogu dogoditi, izjavio da je BDO-a slučajno susreo. Ljudi iz Osijeka su me zvali i pitali za taj Plenković i Plenkovićev savjetnik i Pupovčev savjetnik, odnosno državni tajnik, misle da smo mi svi skupa bedasti. Općenito, sama činjenica da je Mile Horvat, kojega zovu Topđija, državni tajnik u Hrvatskom ministarstvu, a bio je zapovjednik topništva koje je razaralo Osijek, jest poraz civilizacijskih i europskih vrijednosti u Hrvatskoj. Dame i gospodo, vlada svake države postoji kako bi skrbila za građane te države. Požar u Osijeku jest u potpunosti otklonio dvojbu i najvećem optimistu i pozitivcu, jer sada je svakome jasno da hrvatska vlada otvoreno radi za moćnike, te svjesno i javno radi protiv interesa hrvatskih građana. Plenković je postavio osobe kao što su Andrija Mikulić i Mile Horvat, kako se zakoni u Hrvatskoj ne bi provodili, a gramzljive i korumpirane strukture mogle neometano krasti. Dakle, požar koji se dogodio u Osijeku nikada ne bi imao ovakve razmjere da je Ministarstvo gospodarstva radilo po zakonu i da su Državni inspektorat i civilna zaštita radile po zakonu. Svi u Hrvatskoj trebaju biti svjesni da blokirane institucije i korumpirani dužnosnici jesu stvarni uzročnici ove katastrofe u Osijeku. No, budimo svjesni i da će blokirane institucije koje ne izvršavaju onu ulogu zbog koje postoje i u budućnosti biti uzročnici daljnjih katastrofa. Danas je to Osijek, sutra će to biti Pula ili Split, mi to ne možemo znati. Ali djelovanje institucija u Osijeku dokazale su da inspektorat ili ministarstva ne rade po zakonu, već u interesu dubioznih struktura. Blokirane državne institucije su prije godinu dana uzrokovale aferu INA. 6 mjeseci poslije aferu HEP Plin. Mi naravno ne znamo koje afere se trenutačno događaju, ali budite sigurni da se događaju. Sve druge države imaju i inspektorat, i civilnu zaštitu, i poreznu upravu, ali te institucije rade po zakonima i skrbe da se zakoni provode. U Hrvatskoj institucije ne rade po zakonima. U Osijeku smo vidjeli da je dopušteno skladištiti 20.000 tona, a skladišteno je 500.000 tona. To kršenje se nije dogodilo bez znanja institucija, već su institucije, to jest njihovi vodeći ljudi, sudjelovali u kršenju zakona, a rezultat je požar, to jest katastrofa za Osijek i za cijelu Slavoniju. Dakle, kada institucije koje trebaju raditi za građane, za njih ne rade, te rade protiv građana, a za interese pojedinaca, onda se događaju katastrofe. Stoga, svi hrvatski građani trebaju učiniti sve u okviru svoje moći kako bi se suprotstavili općem bezakonju i neredu koji vladaju u Hrvatskoj. Nečisti zrak u Slavoniji udišu i glasači HDZ-a i glasači SDP-a ili Možemo. Svatko mora biti svjestan da lopovluk nema političku boju. Lopovluk nije ni lijevi ni desni. Lopovluk je štetan i razara svaku državu ili instituciju. Zato u ime stranke Odlučnost i pravednost pozivam sve razumne i demokratski misleće ljude u Hrvatskoj da se aktivno suprotstavimo nepravdi, te da uspostavimo pravednu i solidarnu Hrvatsku. Jer samo uređena Hrvatska može biti i uspješna Hrvatska. Ne smijemo dopustiti da interes minijaturne skupine gramzljivih moćnika unesrećuje ogromnu većinu hrvatskih građana. Mi smo europski narod i itekako imamo pravo na uređenu i pravednu državu. Hvala vam lijepa. Nešto ranije podnašali neke kaznene prijave, koliko ste dozvali? Morala bih ući u arhivu, ali sve te kaznene prijave koje podnosim i koje šaljem glavnoj državnoj odvjetnici
su i svojevrsna arhiva za kasnije postupanje protiv te iste glavne državne odvjetnice zato što je kršila zakon ne provodeći zakon i ne procesuirajući upravo te slučajeve.